Svaka obitelj se prije ili kasnije susretne sa smrću bliskih osoba. Kako objasniti djetetu što se zapravo dogodilo i pomoći mu da se nosi sa smrću? S izlikom da ne žele rastužiti dijete, mnogi roditelji izbjegavaju temu smrti. Time bježe od vlastite tuge i straha kojeg u njima izaziva dječja tuga. Izbjegavanjem razgovora o smrti ostavljamo dijete da se samo nosi s osjećajima koji ni ne razumije. Kako onda pristupiti djeci u takvoj situaciji? Objašnjenja trebaju biti jasna, bez ublažavanja činjenica i apstraktnih pojmova. Treba smanjiti mogućnost stvaranja fantazija zbog nedostatka informacija. Morate jasno izreći da se osoba koja je umrla neće nikad vratiti. Nikako ne govorite: tata je zauvijek zaspao, jer se djeca mogu početi bojati spavanja. Ovakve rečenice mogu zbuniti dijete i dati im nadu kako će se preminula osoba vratiti. Nastojite djetetu objasniti od čega je osoba umrla, te budite spremni na pitanja na koje nećete znati odgovor. Ukoliko ne znate odgovor, recite im. Objasnite djetetu da je smrt dio života. Pri objašnjavanju vam mogu pomoći slikovnice i crtići namijenjeni djeci koji govore o smrti. Pokažite vlastite osjećaje djetetu. Nemojte se emocionalno udaljiti jer to ih može uplašiti. Pričajte s djetetom o preminuloj bliskoj osobi. Gledajte zajedničke fotografije i videe, te se prisjetite sretnih trenutaka s preminulim. Ukoliko ne možete sami pružiti potporu djetetu, potražite pomoć od obitelji, prijatelja, liječnika, učitelja, psihologa ili psihijatra koji vam mogu pomoći da prebrodite tugovanje kao obitelj.